Turudić je više puta lagao. Lagao je kad su ga pitali za predmet njegovog bratića kojeg je držao u ladici, tvrdio je da je to držao mjesec dana, ispalo je da je držao 7 ili 8 mjeseci. Lagao je kad je govorio o tome kako se sastajao sa Josipom Rimac, lagao je o tome kada je govorio kako se družio sa Mamićem. Dakle, njegovo djelovanje, htio sam reći političko, u stvari je političko, jer njegovo djelovanje sa pravosuđem i sudstvom nema nikakve veze, njegovo političko djelovanje je obilježeno lagano. Međutim, ovdje imamo puno veći problem. Većina stvari o kojima smo jučer slušali i čitali su u dobrom dijelu bile poznate. Meni je potpuno neshvatljivo da ako znaš da imaš osobu koja je povezana sa krim miljeom, da li sa Mamićima, da li sa Rimčevom ili bilo kime, da ti imaš obraza, a govorimo o Krojenkoviću, da takvu osobu predložiš za glavnog državnog odvjetnika. Što? Da je Lex AP na snazi, on bi danas progonio one koji su se drznuli objaviti ove poruke. A ja mislim da su za radost i ljepotu i naši mediji i naši građani trebali saznati. I jučer su sve maske pale. Potpuno jasno da Plenković i HDZ žele od Hrvatske stvoriti zarobljenu državu u kojoj su sve poluge moći u njihovim rukama. I oni nas sve žele napraviti budalama. Kao predsjednik Vrhovnog suda i Malenica, kao ministar pravosuđa, imaju ovlast pokrenuti stegovni postupak protiv njega i zatražiti njegovo razrješenje. Očekujem da to već sutra napravi. Jer Turudić ne da ne smije biti glavni državni odvjetnik, on ne smije biti sudac. On ne smije biti u pravosuđu, on ne smije zagađivati onaj minimuma povjerenja koje u te institucije u Hrvatskoj postoje. Sa glavnog državnog odvjetnika, nego i sa bilo kakve funkcije u pravosuđu. On tamo više nema šta tražiti, ako je uopće do sada zadnjih nekoliko godina i treba ostati. Turudić državni odvjetnik, on bi već sada imao ovlast naložiti istražne radnje i izvide i tražiti primjerice od Slavice Lukić koja je pisala ovaj tekst da se očituje kako je do tih informacija došlo. Imao bi ovlasti izuzimati i mobitele i računala i sve ostalo kako bi do tih informacija došlo. Imao bi ovlast maltretirati i progoniti onoga koji je ovo pustio, a ja mislim da javnost to treba znati.